Fotograf Damir Hojka i ovog će proljeća svoje znanje dijeliti sa zaljubljenicima u fotografiju. Seminari koje organizira iznova ga vesele jer uživa otkrivati mlade fotografske nade. Najbolje se osjeća, povjerio je Hojka našoj Jeleni Prpoš, kada shvati da ga je njegov učenik nadmašio. Almira Osmanović, Mario Valentić, Maja Vučić, svi su oni dosad pali pod šarmom Fotosofa, seminarista fotografa Damira Hojke. No svoje originalne fotografije i ove sezone dobit će brojni poznati koji će se naći u ulozi modela kako bi mlade fotografske nade stekle praksu. Naime, otvoren je natječaj za još jednu Fotosofiju koja će i ove godine, baš kao i uvijek, ujediniti druženje, zabavu i naravno učenje. Svake godine imam nekakve nove stvari u glavi, tako da se trudim uvijek ljudima pripremiti jedan poligon da mogu što efektnije osjetiti kako je to zaista biti fotograf u stvarnim uvjetima, dakle raditi sa stvarnim medijima, objavljivati fotografije dakle u stvarnim magazinima, davati intervjue stvarnim televizijama. Tomu svjedoče i dosadašnji seminaristi koji su se u izboru za Fotosofa istaknuli kvalitetom fotografije, ali i karakterom. Mislim da mi je to puno pomoglo u daljnjoj karijeri, zato što sam sad student akademije i to sam priložio u portfoliju na prijemnom ispitu. U mojoj svijesti je kad postane, da to tako kažem, učenik bolji od profesora, nešto što profesoru vrlo laska. Dakle, ja uživam u svakom novom uspjehu mojeg seminarista. Uz fotografe, priliku za pokazati svoja znanja i vještine na ovom seminaru imaju i modeli, frizeri i visažisti. Atmosfera je bila kreativna, ali i vrlo radna. Međutim, uz rad je bilo naravno i zabave. Tamo sam stekla neka od prvih iskustava općenito na fotosessionima. Neke prve fotografe svoje sam upoznala s kojima sam kasnije surađivala i u biti tamo sam stekla neke prve kontakte iz modnog svijeta. Fotografije koje sam dobila na Fotosofiji pomogle su mi u ostvarivanju svojih ciljeva. Dobila sam puno kampanja, editorijala i revija, znači na temelju tih fotografija. I ove godine Fotosofija će imati zanimljive goste predavače, modna snimanja, fotografiranje za samostalnu izložbu, ali i temu fotokreativac. Ona tema koja je njima vrlo simpatična, a to je da im ja zadam temu na koju će morati napraviti kreativnu fotografiju, a koja uvijek ide u smjeru nečega što će se kasnije publicirati. Kakvo iskustvo uistinu pruža ovaj fotoseminar, priliku otkriti imaju svi oni koji poznaju osnove fotografije, te se prijave i predstave svoj rad na internetskoj stranici Fotosofije. Fotografi vremena imaju do 21. a modeli do 28. svibnja. Hrvatsko tržište